Monsignore Sudar, upravo je završeno mjesno slavlje, krizma u Busovači 2013. Što možete poručiti, kakvi su vaši dojmovi ove godine? Pa ja sam evo već nekoliko godina uzastopno ovdje na krizmi i doista svaki put nosim jedno lijepo iskustvo vjere, lijepo iskustvo vjernika koji ispune crkvu, a onda koji se doista, čini mi se, moje dojam, ponašaju svješću da su u kući Božjoj, da je to trenutak jedne posebne milosti kao i svaka sveta misa, ali da je ovo trenutak kada jedna nova generacija krštenika, vjernika prima Isusovo poslanje koje je od početka njegovih apostola pa s generacije na generaciju evo 2013 godina biva predavano kao baklja vjere koju onda pronosimo kroz ovaj svijet, osvjetljavamo svoj život, ali život i življenje ovog društva, ove ljudske zajednice. Čvrsto vjerujem i nadam se da će i ova generacija tu svoju kršćansku, vjerničku, ali i našu hrvatsku i opće ljudsku zadaću izvršiti, kakve god uvjeti da bili, da ćemo mi učvršćeni, utvrđeni Duhom Božijim, njegovim darovima, ukorijenjeni duboko u vjeri pradjedova, svjedočiti, živjeti, jer znamo od koga smo primili, zašto živimo i kome i zašto svjedočimo. Evo, krizma je uvijek jedan poseban događaj, događaj, kako rekoh, nade, pouzdanja, ali i svjedočanstva da Bog voli ovaj svijet, da voli čovjeka i da sve ovo ima svog dubokog smisla i da će donijeti rodove koje mi možda ljudskim očima ne vidimo i ne možemo vidjeti, ali koji su tu među nama i oni su zapravo zrnje sjeme iz kojeg će Bog dati da nikne, raste i uzraste kraljestvo Božije, da ovaj svijet postane po planu Božjem svijet gdje Bog otkupljuje i oslobađa čovjeka i ovaj svijet će učiniti svojim svijetom, onim boljim budućim životom. Ja sam doista u to uvjeren, zato sam molio pod ovom svetom misom i nadam se da kako god mi gledali ovu djecu, ne vidi u njima djecu Božiju, Bog vidi u njima svoju djecu i to je ono najvažnije. Zato neka nam ovo svima bude ohrabrenje da ovaj život živimo čestito, ljudski, pošteno, voljeti čovjeka, čineći dobro koliko je moguće, a onda i za ovu našu dragu zemlju Bosnu i Hercegovinu, kako god bila u iskušenjima, kako god nam se činilo da u njoj nema ni sadašnjosti ni budućnosti, ima svega ako budemo čvrsto vjerovali i ako s tom vjerom budemo surađivali s Bogom i sa svim ljudima dobre volje, a njih u Bosni i Hercegovini i ovoj Busovači i ovoj Srednjoj Bosni doista ima. Samo im treba otvoriti svoju otvorenost, svoju raspoloživost, pa ćemo vidjeti da ćemo naići na odgovor. Neka tako doista svima nama bude, neka je svima čestit, blagoslovljen Uskrs i ovo pouskrsno vrijeme i neka je svima doista obilje Božjeg duha i njegovih darova.